Tihanu Nikolić, nešto ni šlik, upoznao sam 1995. godine. Bio sam mlad novinar. Čulo se tu negde u 23. minutu dnevnika tog 5. avgusta da se desio napad na Republiku Srpsku Krajinu. Pričalo se o nekim kolonama koje idu, ali mediji u Srbiji, državni mediji bili su zatvoreni, što će ostati večna mrlja na, na, na medijski javni servis Srbije i na tadašnje medije u državi Srbiji. To je bio četvrti, peti, vrlo, vrlo sporo su informacije dolazile do nas. Nije bilo ni društvenih mreža, ni medija. Onda se 7. 7. augusta desile su se kono, kolone, desile su se izbeglice u našem gradu. Tog 7. 8. augusta bio sam reporter koji je ne samo snimao od jutra do, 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 do mraka, beležio te ljude koliko sam mogao da imam kameru, u to vrijeme nisam bio sam svoj gazda, pa sad mogu da koliko mi je volja, jer sam, sam planiram vrijeme i sve to, tad imaš snimatelja, da ti snimatelja dva ti sata, snimaš, ma i dva sata to je mnogo, on ide dalje, ponovo ga pozoveš, U vremenu sa Niškim Crvenim Krstom, sa prokom sa upravo tom tihanom smo gledali koliko god možemo da pomognemo tom nesrećnom narodu tada smo se upoznali a, a u međuvremenu ona je postala na neki način i angažovana kroz nevladin sektor, s humanitarnu aktivnost. U stvari, humanitarnu aktivnost nikada nije napušt, napuštala. Tihana Nikolić je moja gošća. Dobro jutro, Tihana. Dobro jutro. Hvala. Sećaš li se ti te 95. godine kada smo zajedno pomagali, volontirali, gledali koliko god možemo da pomognemo tvom nesrećnom narodu? Ti si knijenka je li tako? Da, ja sam rođena u Kninu, davne 79. godine, a ne baš tako davne 1995. tisuća godine sam se našla u nišu malo pre tog augusta dva mjeseca pa onda smo se i upoznali kada su se zadesile te kolone izbjeglica kojima ste vi lično i vaše kolege svesredno pomagali i tadašnji pre, direktor predsjednik crvenog krsta u nišu uh, sto, tako, je, Kumin, tako je tako je divan jedan čovjek je bio i koji zaista zdušno, je. zdušno ste svi pomagali koliko ste mogli tom narodu napaćenom s obzirom da je to bilo nepreglednih kolona i veliki broj ljudi. Ove, ljudski je čovjeku pomoći i na tu dobrotu i humanost i ljudskost koju smo u Nišu vidjeli i osjetili e, a redko gde se sreće. Niš je grad koji ima dušu. Ne, eh, hvala kad kad to kaže knjiga. Sada ni išli već, jel' tako. Sad sam već ni išli malo još dijalekt još drži. Ali to da, i, to. I naša rada, Bugunović, kolegenica koju znaš, Kninjenka, drži do dijalekta sa to, ali dobro. Ovaj, lepo, je, lepo je pričati maternim jezikom, lepo je pričati dijalektom svog kraja i to nego i tihana. To nego i čuvaj ljubav. Ja mojim prijateljima makedoncima govorim a, kad je reč o jeziku, učite decu makedonski jezik. Neka neka to bude, znači srpski naravno, ali neka znaju jezik njihovih ajde kažemo baka, deka, očeva, majki i tako dalje. Dobro, e, bit će prilike da na tu temu i, i pričamo i avgusta, mjeseca, bože zdravlje da se vidimo. Ja sam uspio u moje ličnoj arhivi da pronađem dobar deo snimaka, ovaj, nekih sedam minuta aktivnog materijala svjedočenje izbjeglica tog 7. avgusta što smatram velikim ovim blagom koji ko imam, ono, zabeleženim blagom na, tra, na, na traci, tako dakle da ćemo 5. augusta, možda se ponovo vidimo, pričamo ovdje u studiju i pregledavamo taj materijal koji je snimljen 7. augusta, pred 29 godina, pred 29 godina, tako je. Ovim povodom želimo da pozovimo gledalce se pri jednoj humanitarnoj akciji koja je večeras ili tako, pozorišna predstava koju organizuje humanitarnu organizaciju udruženje Matija Nikolić. Je li ne, tako? Humanitarna Fondacija Matija fondacija, Nikolić da. koja nosi ime mog mlađeg sina, inače Matija dete sa autizmom, sa smetnjama u razvoju. Naime, naša Fondacija je, osnovna, mlada Fondacija osnovana je prošle godine 30. juna i u nizu naših aktivnosti su upravo i te humanitarne predstave. Ovaj put, odnosno po drugi put se igra predstava od strane gimnazijalaca gimnazije Bora Stanković pod nazivom Kovačević u Bori u Narodnom pozorištu večeras od 20 časova. Od 20 sati, Tako, dakle. Tako, da. O, predstava je namijenjena našoj deci sa smetnjama u razvoju i za projekat izgradimo Tulandiju, koju je pokrenula naša fondacija, a sa ciljem da ta deca imaju u fazama u koje prolaze kroz pubertet, dakle da im je potrebna ne svoj deci, ali prvi i drugi stepen podrške. Deci koja ne mogu da se smeste, koja su u jednom periodu neki od njih agresivni, autoagresivni, heteroagresivni, gdje im je potreban konstantan nadzor i drugi deo kompleksa bi bio radno-rekreativno-terapeutski centar, onda gdje bi se deca osposobljavala za samostalni život. Dakle, Tip podru... Sva četiri tipa podrške bi bio namenjen deci sa smetnjama u razvoju, odnosno omladini i osobama s invaliditetom. Tako da bi roditelji mogli nesmeteno da rade i radili bi svakako na osposobljavanju naše omladine da nakon obrazovnog ciklusa mogu, mogu da se uključe u društvo. Ono što im sleduje da rade, pa bar to bilo i četiri sata umjesto osam sati, a ne da sede zatvoreni u kući. Veliki deo njih je naravno i bez personalnog asistenta, ne to je jednostavno širom Srbije tako, jer nas je jako veliki broj, takvih centara nema, ovo bi bio jedinstveni centar u Republici Srbiji. Dakle, planira se u Nišu, je li tako? Tako je, koji je pionirski, <laughs> tikan, ovo je pionirski potez, dakle, prvi novac koji će biti prikupljen, pa kasnije očekuju mi lančanu reakciju, naravno očekuje se i država. Ima li predstavu gde bi bio izgrađen, kako? Da, na prostoru Gornje Toponice. Znači, to je lokacija na kojoj bi trebao biti izgrađen centar, kontaktirana su ministarstva, uključene su sve strukture, pa dalje očekujemo kako će se razvijeti. Svakako tu su... Ovo ovaj, ovaj je jedan od nizu aktivnosti koje fondacija sprovodi. Upravo te humanitarne predstave, sakupljanje školskog materijala, dodela tog materijala našim porodicama, našoj deci, a vjerujte imamo ih jako puno. Koliko koliki je broj dece koja, koja pati od autizma? takve vrste autizma i koje... A, počele su se deca upisivati u registar. Jedan je registar za redke bolesti, jedan je registar za djecu sa smetnjama u razvoju. Tačan broj, još, nema, još nemamo tačan broj, ali nas je sve više i više. Ovog trenutka a, imamo, što imamo, mi zvaničnu informaciju raspoložemo sa svom dokumentacijom korisnika. Uh, da smo sa roditeljima u kontaktu ovog trenutka, mi imamo 54 dece koje bi trebalo ovog trenutka smeštaj. Ustanove socijalne iz zaštite. Iz Niša? Uh, jedan deo iz Niša iz cele Srbije. 54? Tako je. Uh, još nešto da kažem. Ustanove socijalne zaštite uh, nemaju mogućnost, odnosno ne mogu da primene odgovornost lica koje su uh, zdravstvenog stanja kao što je moje matije. Dakle, decu koje su agresivna. I ajmo da, da pričamo o, o tome, ako, ako želite i možete. Nekako je, pa ne znam, ne znam da kažemo da je tabu tema, ali je tema o kojoj se ne priča. Ne priča se o tome da, nažalost, brojne porodice možda se kaže, no se panciri šlemove u kući, da. da Da, situacija od korone, od zatvaranja drastično promenila na gore, kada je reč o porodicama, koja, koja žive sa, sa djecom koja pate odnosno su u statusu autizma ne bolesti nego kako kažu stanje autizma znate kako djeca sa autizmom su uglavnom mirna djeca miroljubiva i dosta u radu sa njima može da se napreduje jedan broj te djece u pubertetu, kao što su i djeca urednog razvoja odu u neku drugu krajnost i postanu agresivni. Da li je to samo faza ili uglavnom se dešava da je to ta, samo taj period gdje oni te pubertet premoste, uh, postaje agresivno. Vjerovatno bi takvi bili da su urednog zdravog razvoja. Uh, imamo porodica gdje majka je kupila kacigu za tekvondo i prsluk, jer je sin prebija. Uspjela ga je smestiti u bolnicu Kovin, bio je tri mjeseca tamo, majka iz Beograda, spremna je govoriti za medije o tome, već je i govorila o tome. Imamo majke koje više ne znaju šta će, imali smo skoro majku, mama je iz Niša, Tri mjeseca iz kuće nije izašla, mama je zdravstveni radnik prosto, znači hrana ju se donese, namirnice ostave na, ispred vrata, pozvani i više niko prisus, pris, pristupa tu nema. Naše su porodice velikim delom i je jednoroditeljske. I onda da su porodice uspjele sačuvati brak, brak i porodicu na okupu, znate, jedan roditelj uglavnom radi da je drugi roditelj kući non stop sa ta, takvim djetetom, da mi nemamo apsolutno, nema adekvatne podrške i dok idu u školu u obrazovnom ciklusu dok su oni imaju podršku ali na papiru postoji podrška da oni kasnije trebaju imati personalnog asistenta ili već neke druge vrste asistencije međutim nas je toliko mnogo da prosto ni loto nas možda ne bi pokrio narodski rečeno veliki broj djece zahteva uh, pomoć asistenata zahteva neki smeštajni kapacitet, toga nema. Postoje dnevni boravci, oprostite, da. koji prihvataju i brinu o našoj deci na, na osmočasovnom nivou. Uh, međutim, deca koje su u, anamnestički uh, bila agresivna... Samo ćemo, samo ćemo, pre nego što krenemo na, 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 na tu agresiju, uh, htio sam da vas pitam, ali Ustanova Mara ima projekat predak od roditeljstva. Da li se to odnosi na vas? Da li vi možete vašu decu da smestite u takvu ustanovu na neko vreme, pa čak i na godišnji odnos? Ustanova Mara fantastično funkcioniše i zaista su za svaku pohvalu. No, međutim... Uh, po stanju, po principu kako rade, oni ljudi ne mogu da prihvate da vi možete prihvatiti dete koje je nekada bilo agresivno. U su A, dva puta... Je. Tako je, mog Matiju su dva puta odbili i Matija nema pravo na taj dnevni boravak jer je periodično agresivan. Kako se ogleda ta agresivnost, ta tihana, da, da razjasnim i to ako možete da pričate? A, naravno da mogu. Matija je sada u zadnjem jednom periodu bio kući tri po mjeseca i bio je sasvim saradljiv, kooperativan. Krenuo je na sport, krenuo je nazad u školu, nastavio je jednim normalnim životom. Onog momenta kad su nastupili spojeni prvomajski i vaskršnji praznici, on je tražio i na Đurđevdan, više verovatno nije mogao da izdrži, i tražio školu. Škola, škola, idem u školu. Škola je za dva dana, sine, još malo idem u školu. On to nije htio više da razumije jer to malo i malo je već nedelju dana i prosto je krenuo glavom kroz staklo gdje je morao biti smešten uz asistenciju u policiji i hitne pomoći u specijalnu bolnicu u Gornjoj Toponici. Dakle, on je sada punoletan, imali smo problem, to moram da kažem, veliki problem. Sa smeštajem imamo sa našom maloletnom decom, jer ne postoji klinika u Srbiji koja ima kapacitet za njih. Mi smo to obišli i u Palmutićevoj, i Institut za mentalno zdravlje, i naše klinike. Dakle, smeštenja kapaciteta za takvu decu koja su u tom periodu puberteta agresivna ne postoji. Sada je za mamu koja je iz Niša, koja je zdravstveni radnik, smeštala dete u specijalnu bolnicu Kovin, pardon, ne u Kovin, nego u dr. Laza Lazarević u Beogradu, uz asistenciju ministarstva iz naše navu, navođenje e, smešteno je dete na pomoćni krevet. Dakle, kapaciteti su puni. Da, Dihana, e, u toj ste problemaciji postoji, postoji li neki metod lečenja? Da li se izgradnjom tog centra koji, koji, za koji se zalažete, borite zbog, zbog zbog kojeg je ovog jutra reklamiran u pozorištu, predstavu u Narodnom pozorištu, da li bi u sklopu tog centra bilo stručno medicinsko osoblje gdje bi se um, ti ljudi, um, aj kažemo, i lečili od te prevelike agresivnosti u pojedinom periodu? tako tom... to? Da li bi bila neka terapija? Da li bi, da bi to bilo... Svakako... Organizovano na, na mnogo višem nivou, upravo zbog vrlo specifičnog Osoblja e, mi smo pokrenuli tu inicijativu kao grupe roditelja koji imamo taj problem. E, moje dete umalo izgubilo životnu bitku e, zato što spletom od okolnosti i onde gdje je bio stacioniran u jednom trenutku nije imao dobar tretman ili kako god već. Eto, tako se desilo. Ono što je u centru Tulandija, jedan objekat treba da bude stacionarni za te faze, za prihvat dok su deca u uh -huh. tim fazama. Svakako, znači to nije naše privatno, mi smo pokrenuli inicijativu i uglučili smo uključiti ministarstvo zdravlja u to. Znači mi ne možemo, mi smo samo roditelji, svakako da će biti medicinski nadzor, da će biti ogroman broj negovatelja i osoblja, leka nema, nema leka, nema. Postoje antipsihotici, razne, razne vrste terapija koje oni primaju ali njima je preboshodno neophodna u fazi kada se smiri... Neka akcija, neka, neka radna terapija, neka, radna terapija tako je. kao škola, kao neki posao, bilo šta. Znači, oni zna... jako puno mogu toga da urade uh, manuelno. Dakle, u Nemočkoj dok sam bila i dok je moj mati je išao u školu u Njemačkoj, uh, oni su radili recimo, recimo celi parkovski mobilijar. Oni mnogo toga su radili. Dan danas ta škola radi i po ugledu na tu školu i na taj centar, Htjela sam to da prenesem iskustvo ovdje i Al, to dobro, znam. ovdje kad bi se tako nešto radilo, to bi bila zloupotreba dece, bolesne dece u radne aktivnosti, Pan... držne, da i... Mislim, možete zamislite kakva bi reakcija bila kod nas kada bi decu sa autizmom uposlili na taj način. A, znači, moramo i mi ovdje da, da, da prihvatamo... Ono što je dobro nas zapada, De, ne samo ono što, što ne valja. Apsolutno sam saglasan i djeca sa autizmom jako puno toga mogu, ali treba im pružiti podršku. Dakle nisu sva djeca agresivna i nemaju toliki problem kao što ima Milan, kao što ima moj matija, kao što ima Lazar ili Luka imamo veći problem sa djecom koje su funkcionalna, koje bi mogla da rade nešto i četiri sata uz pomoć asistenta, a oni nakon srednje završene škole sede kući sa mamom jer baka i deka više nema. Umrli su. Dakle, očuvali su negde do 20. godine njihovo, njihove mladosti života. Ljudi su osterili, umrli su onda jedan roditelj radi ili vrlo često su to jedno roditeljske porodice. Pa Neko taj je zatvoren jedan... 24 sata u kuć. Tako je. Osuđena. Tako je. Imamo veliki broj tih roditelja imamo roditelja koji decu nemaju gde sa njima, pa onda idu autobusom u dva popodne kad dete se seti da hoće da šeta autobusom, promijeni sve gradske linije i tako idu u tri sata. voljela bi da to i kamera snimi. Roditelji su spremni na to. Dakle, nemamo naša deca su posle obrazovnog ciklusa zatvorena u kući. Ima dece, jedan mali broj, koje su baš, baš visoko funkcionalna, koje odlaze dalje na školovanje, na neke fakultete, m, za sticanje nekih znanja. Uglavnom su to u pravcu umjetnosti, muzike. Imamo sad slučaj gdje će jedan momak, mislim, na, na neki od stranih jezika da ode. Ali ta su deca i tekako korisna Znači, mogu biti korisne, ali društvo im treba pružiti šansu. Moja tihana nekada u ona socijalistička vremena u Nišu imali smo mnogo tih zaštitnih radionica. Postoje sistem, postojala su postoje, postoje radne mesta gde, gde su se takvi ljudi upošljavali i radili. Sada ne kažemo, zakon daje dodatni stimulans za zapošljavanje osoba sa invaliditetom koji spadaju u tu kategoriju. Međutim, mnoga preduzeća čak plaćaju penale jer ne žele da zapošljavaju. Postoji zakonska obaveza, ali daleko smo od onih vremena kad smo imali jedan Vuk Karadžić, kad smo imali, ja ne znam, i e, e, pogone u ulici Ivana Milutinovića i kod pruge. Nekoliko, nekoliko preduzeća, ne mogu da se setim. El, Elmond Valjda i on je bio Jeste. nekada. E, -tako, e? Tako je. Tako je. Ali znam da je bilo nekoliko preduzeća gde, gde su upošljavane te osobe. Na, nažalost, ove marginalne grupe su potpuno istisnute iz društva. Društvo je potpuno e, istisnulo, kad kažemo osobe sa invaliditetom, razne vrste invaliditeta postoje, ali nekako ove sa smetnjama u razvoju, sa mentalnim problemima, e, sa njima se samo još uvek ponegde e, snalaze doktori. Jer, nažalost, govorim sad o mlađim generacijama, mi smo izašli iz te faze, nas je sve više i više. Društvo nije pripremljeno, apsolutno na takve probleme i na, na takav vid pomoći to što se održi jednom godišnje a, tihi čas kada roditelji naše djece odlaze u kupovinu sa takvim detetom bez ne znam bez buke muzike ili ne znam čega pa moje dete kad je kući ide svaki dan sa mnom u, u supermarket, ide na pijecu sa mnom, ide u banku. Tako je, sve to ide normalno, funkcioniše. Da, kad je kući ide sa mnom u banku dok ja završim. Koliko se de, često dešavaju ti, ti napadi? Agresije. Sada su so se ti napadi proredili, budu obično isprovocirani i negdje... Čime? Ne... Pa može da bude reklama na televiziji, tako da i televizor smo prestali gledati. Uh, možda bude eto, sad je bio kidač ne odlazak u školu a ako ga odvedem u školu možda mu smeta uh, reakcija nekog drugog djeteta oni su jako setljivi uh, senzibilno su jako setljiva deca uh, smeta im možda i reklama možda im uh, uh, neki zvuk smeta možda im nešto smeta šta vide Mada smo mi dosta Matiju istrenirali u porodici i on je dosta prilagodljiv. To je dete koje je putovalo i i brodom, i vozom i čeka na aerodromu nekoliko sati na transfer. Uopšte, dete koje je bilo prilagodljivo životu i opismenjeno. Ali prosto okolnosti su se promenile, dali su hormoni. Da li je korona, da li je to zatvaranje, da li je taj sav haos koji je utjecao na nas i zdrave populacije... Neće Žiferije da kažu bilo zatvaranje, ono. Jeste, da. To, to je on. Bjera. Prosto ne razumije zbog čega mora biti zatvoren u kući, zbog čega ne može napolje, jer nikad ga nismo kažnjavali zatvaranjem u kući. Znači, dogovorimo se, ako ne možemo ovog trenutka izaći, izaći ćemo za pola sata, ali... O oh, posljedice, posljedice tog zla ćemo tek osjećati. Da. Činice. Tihana, večeras, ajde pozovemo ljude priča. Ja mislim da je ova priča pomogla da, da shvatimo o čemu se radi i koji je problem. Ovo je pionirski potez i tih koliko, 300, 400, 500 dinara, koliko karta A, Cena karta je 300 dinara, dinara. večeras su narodno... Tih 300 naravno... dinara neće sagraditi objekat, ali će biti motiv, polazna osnova za, za neke nove akcije, neki poduhvate i za neke nove donacije. Izvolite Tihana. Večeras su u Narodnom pozorištu od 20 časova ili osam sati uveče. Predstava dela Dušana Kovačevića, pod, predstava je Kovačević u Bori, Velika sala Narodnog pozorišta za fondaciju Matija Nikolić i za decu sa smetnjama u razvoju. Pozivam sve naše nišlije sve naše prijatelje, roditelji i djeca će svakako doći. Izvolite, pridružite se na predstavi i učinite jedno dobro delo. Hvala ti, Hana. Hvala i vama.